Pripremite se, navijači Hajduka. Došao je trenutak koji smo svi čekali, a uzbuđenje je u zraku. U narednim danima Hajduk Split suočit će se s nizom apsolutno presudnih utakmica, počevši s elektrizirajućim dvobojem protiv Osijeka. Ove utakmice nisu samo obični susreti, već prave bitke koje mogu odrediti cijelu sezonu. Tehničko vodstvo Genara Gattusa bit će testirano do krajnjih granica, dok momčad izlazi na teren s misijom učvrstiti svoju poziciju i zadržati snove o naslovu živima. Izazovi tu ne prestaju. Nakon susreta s Osijekom, Hajduk će morati odmjeriti snage s nizom izravnih protivnika, uključujući Dinamo Zagreb, koji je još uvijek jedan od glavnih konkurenata za naslov. Gattuso, koji je tijekom svoje trenerske i igračke karijere već bio pod velikim pritiskom, zna da ovi trenuci definiraju ne samo momčadi, već i trenere. Sada je vrijeme da pokaže svoje bogato iskustvo i strateške vještine, prilagodivši momčad da bude na najvišoj mogućoj razini. Osim toga, navijači će imati ključnu ulogu u ovom trenutku. Strastvena podrška s poljuda nije samo gorivo, to je duša ovog povijesnog kluba. Uz energiju koja dolazi s tribina, Hajduk Split kod kuće postaje gotovo nepobjediv. Gattuso je već istaknuo u intervjuima da je utjecaj navijača ključni faktor koji može preokrenuti teške utakmice u epske pobjede. Zato, sada, više nego ikad, vrijeme je za pjevanje, navijanje i guranje momčadi naprijed. Pripreme su također bile intenzivne. Tijekom ovotjednih treninga, Gattuso je naporno radio s imenima poput Marka Livaje, koji je glavna napadačka referenca momčadi, i Emira Sahitija, ključnog igrača u veznom redu. Cilj je jasan. Prilagoditi svaki detalj, ispraviti pogreške i izaći na teren s momčadi koja ne samo da igra dobro, već je i mentalno spremna suočiti se s pritiskom. U zraku se osjeća duh povjerenja, ali svi znaju da će samo naporan rad i maksimalna koncentracija donijeti uspjeh. Sada navijači, lopta je kod vas. Ovo je trenutak da vjerujete, da budete sigurni da je Hajduk Split spreman suočiti se s bilo kojom preprekom i izaći kao pobjednik. Pretplatite se na kanal, pratite sve detalje ovog epskog puta i pripremite se doživjeti emocije koje samo Hajduk može pružiti. Ne trepćite, jer svaka utakmica bit će pravo finale.